vrućem stolcu. Tjedni intervju Radio Nacionala. Danas przivo za vas. Je li grad Zagreb pobjedio u plinskom ratu protiv Međimurje plina i tko je kriv da je uopće došlo do takve situacije? Teško pitanje. Mislim da plinara nije ona pobjedila, ali nije ni izgubila. Neki nerješeni rezultat. Ja nisam baš obavješten, ali koliko sam čuo da je plin Zagreb netko kupio, neki privatnik, tako pričaju, a Međimurje nisam poznat, tako da mislim da tu nema pobjede, da su to malo političke igre. Uopće nisam upućena u to, nisam bila u Zagrebu kad se to dešalo, niti gledala televiziju. Mislim ipak da gradska vlast da je ona kriva. Očito po meni, očito su mislili da se neće pojaviti niko drugi. Bez obzira na to sve, grijem se na plin i normalno ostala sam u gradskoj plini. Ne znam. Koje su najveće zamjerke zagrebačkoj gradskoj vlasti? Mi podržavamo sadašnjeg gradonačelnika, ali možda je prespor, to jest preblag prema onome kako je bio Bandić, koji je sve pred sobom rušio i ostavio silne dugove, tako kažu. I mi to ne možemo vratiti preko noći, niti on, ali treba se postaviti jače, brže. Nema baš nekakvih puno zamjerki. Mislim da je to još uvijek malo prekratak period da bi mogli poloviti ovoga sve konce i vidjeti šta je. Nemam baš zamjerki na Tomaševića. Vjerujemo, evo. Vjerujem. Vodna deratizacija se ne obavlja na vrijeme. Kasni se ili ne znaju kada ili nema novaca za to. Prije je bilo puno bolje. Inače, meni gradonačelnik je solidan. Ima ih toliko da ne znam od kod bi počela, pa neću ništa reći. Prljav grad. Evo ovako, mala kišica, lokva, pa lok moraš gumene čizme obući. Mislim, i ti majstori koji rade te trotoare i to sve skupa, to bi trebalo baš biti stručno. Mislim, stvarno je katastrofa što se tiče i prometa i svega. Kad krenete, pa ne znate da li ćete potrošiti pore ili uru i pol da prođete kroz grad. Ne. Na vrućem stolcu. Na vrućem stolcu sjedi gradonačelnik grada Zagreba, Tomislav Tomašević. Mislite koje od nas dvojice ljepši? Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, Radio Nacional. E pa, dragi gradonačelnik, poštovanje. Gospodine Tomaševiću, dobro nam, dobro došli. Tetrapače, kako to ide? Evo, baš mi je drago da ste došli kod nas, mi to radimo redovito s vama u oči svake sezone. Čuli ste komentare, zapravo ste čak i dobro prošli. Ove, kako ih komentirate? Pa s obzirom na druge politike, dosta solidno. Dosta solidno. I to je by the way snimano na placu na Savici, tako da ste čisto solidno ste prošli. Ajmo početi od plinskog rata. Proglasili ste pobjedu u plinskom ratu jer je 150 tisuća Zagrepčana iz čistog barem lokal patriotizma predalo zahtjeve. Barem 150 tisuća, ali se taj broj još povećao. Ok, dakle predalo zahtjeve da ostane u zagrebačkoj gradskoj plinari. S druge strane, iz gradske plinare sindikat kaže, ali smo i izgubili 140 tisuća. Korisnika. Taj sindikat je držao presicu sa Bandićem i zastupnicima iz oporbenih. Ali dobro, to je istina, izgubili ste 140 tisuća, jel? Pa dobro, ajmo ovako gledati. Znači, mislim, to me uvijek pitaju, šta sad, jeste smanjili broj korisnika, imat ćete velike gubitke. Pa mislim, plinara je samo preprodaje plin. Nije to naš plin. Znači, koliko plina kupimo, toliko ga prodamo, a profit i dobit je 0,01%. Mi to radimo kao javna firma bez dobiti, zato da bi pružili uslugu građanima. Tako da, ali ono što je puno bitnije zapravo je kojih je tih 150 tisuća, to jest više od 150 tisuća. Jer to smo već rekli da ciljali smo 220 tisuća, zato što ovih 290 tisuća je 70 tisuća korisnika, od kojih 40 tisuća su mikropotrošači, među kojima su uglavnom prazni stanovi, ali ne isključivo. A 30 tisuća su imali dugove, nisu plaćali redovno, imali su dugove prema GPZ-u od barem 500 eura ili više, što znači da će vjerojatno tako nastaviti i prema novom opskrbljivaču, odnosno prema Međimurje plinu. Ok. Je li to odraz lokal patriotizma ili je to i vaša pobjeda na neki način? Je li to odraz i podrške vama kao pa gradskoj vlasti? Sigurno da nije svaki kupac koji je prešao na gradsku plinaru Zagreb Oskaru automatski vaš glasač. Naš glasač. Dobro. Sigurno tu ima svega, ali isto tako je činjenica da ja sam se jako podmetnuo što se tiče investirao u kampanju. Oko toga da u ovako kratkom vremenu, jer podsjetimo se, nije sad, odluka HERA-e gdje je Međimurje plin dobio tu javnu uslugu bila krajem svibnja i mi ju dalje osporavamo na sudu,
i dalje tvrdim da nema ni jedna zemlja članica EU ovakav suludi model natjecanja koji je hibrid između tržišta i javnog monopola. Ovo niti je tržište, okay, niti je javni monopol. Idemo samo na tu odluku HERA. Dakle... Znači, ta odluka je bila u svibnju. Dobro. I onda smo, je trebalo zapravo HERA donijeti odluku u srpnju koja će biti nabavna cijena plina koja se ugrađuje u ukupnu cijenu plina, jer ovo što je bilo natjecanje do svibnja je bilo zapravo natjecanje za maržu koja se nadodaje na nabavnu cijenu plina. I bez te cijene plina ne može GPZ pristupiti ni jednom kupcu i reći hoćete li preći kod nas na tržišnu uslugu, ovo je naša cijena. Jer ne može reći koja je cijena. Dobro, ostalo mi je ono malo vremena. Ta se odluka HERA mogla donijeti u srpnju, međutim donijela se tek krajem kolovoza i bilo je jako malo vremena. To je logistička noćna mora. Možete zamisliti šta znači slati stotine tisuća pisama, mailom za primati ponude. Pa bilo je primjedbi da ih uopće nećete moći obraditi. Da, ko zna da li ste bilo je primjedbi upravo od ovakvih oporbenih političara i nekih sindikata. Ali, jeste ih obradili sve? Je, obrađeno je. Znači, mislim, danju noću se radilo. Gotovo sve radnici, evo, tu zahvaljujem radnicima GPZO-a i radnicima Zagrebačkog holdinga, a naravno zahvaljujem i građanima. Međutim, ponovit ću još jednom, investirao sam se dosta u tu kampanju i da je rezultat bio loš, odnosno da nismo i dalje ostali najveći opskrbljivač, sigurno da bi trpio određenu političku štetu i da bi to se tako gledalo od strane oporbe i drugih političkih faktora. Dobro, ste vi pretrpili određenu političku štetu jer ipak zato što se tvrdi da ste vi krivi, da je do takve situacije uopće došlo. Pa ne znam kako bi... Da dobije Međimurje plin natječaj od HERA jer su vam navodno slali migove da korigirate cijenu i da vi to niste uporno i tvrdoglavo htjeli. Gledajte, znači, ono kad što je prvi natječaj poništen, jel? Naša uputa, ajmo reći, svim upravama je da ne smijemo poslovati sa gubitkom. Uh-huh. Ne smijemo ni poslovati sa nekom dobiti velikom. Ponavljam, dobit GPZO-a je bila 0,01%, znači smiješno. Ali to nije ideja javnih poduzeća. Ideja javnih poduzeća je da pružaju uslugu građanima, da ne ostvaruju dobit, ali ne smije niti poslovati sa gubitkom. Ako posluju sa gubitkom, onda ko će zatvoriti te gubitke, nego opet građani preko proračuna građana. Dobro, onda znate onu priču, onda ste dakle, vi smanjili cijenu. Mi smo rekli da marža mora pokriti troškove i marža u Zagrebu od svih opskrbnih područja uvijek je bila najviša, jer su najveći troškovi poslovanja u Zagrebu. E sad, zašto je Međimurje plin odlučio ići u Zagreb i time pustiti javnu uslugu tamo gdje imaju cijevi u Međimurju? Ostaviti svoje građane, a javna su firma u 100% vlasništvu jedinice lokalne samouprave Međimurja od Čakovca pa nadalje, to su napravili čak i da nisu njihovi vlasnici ni znali, pa gradonačelnica Čakovca je javno govorila da nije ni znala da će se javiti oni na taj način. Vidite prste politike u tome? Pa mislim sigurno HDZ-a vladajućih. Ma ne, mislim šta je tu sad sve, mislim prije svega ono što je ključno pitanje je da li su tu, koji su tu sad zapravo možda i strane firme iza toga i tako dalje, ali ne želim se baviti. Dobro, što kažete na te hintove koje ste vam navodno dobili kad je prvi put poništen natječaj, zašto niste ovaj... Pa išao je, Međimurje plin je GPZO je ponudio nižu cijenu od, na drugom natječaju od prve. Više puta nižu, ali je Međimurje plin išao sa još nižom. Znači u određeni dumping, iz kojih razloga i kojih može pratiti u tome je pitanje. Međutim, ono što je ključna pogreška HERA da na tom natječaju nisu tražili dokaz o kupovini plina, niti obvezujuća jamstva banke. Što znači da vi sad, da ste, mogli ste se vi javiti. Iako nemam veze s plinom, ali... Pa da, mogli ste se javiti i reći da ćete vi, časna riječ, otvorit ćete poslovnicu, časna riječ, kupite plin i preuzmete 10 puta više kupice nego što tužili, ste prijeli. Da, vi ste naravno, podnijeli ste protiv HERA tužbu zbog niža grešaka, nepravilnosti u natječaju, tražili ste odgodu rješenja te odluke HERA, budući da će Zagrebačka glavnička plinara trpiti smanjenje godišnjih prihoda od 222 milijuna eura i time će biti narušeno poslovanje, ali Upravni sud je odbio tu tužbu. Ne, nije odbio tužbu. To je isto. Ne. To posiraju zastupnici poput Peteka i... Sad ćemo mi do petka doći. Znači nije odbio tužbu, nego je odbio odgodu. Točno, znači ono što je sasni dio tužbe bio, znači nije donesena presuda. Niti na prvom stupnju, a kamo na drugom stupnju. Nego jednostavno ono što se tražilo u službu, da se odgodi učinak te odluke da 1. listopada Međimurje plin počne sa javnom uslugom. To je odbio zapravo tu odgodu učinka, ali nije presudio meritum u stvari. Dakle, to se još čeka. To se još čeka. E, spominjali smo mi gradskog, dakle, Renata Peteka, koji je vaš... Da, što se tiče, samo da to kažem, što se tiče vlade,
ono što smo imali, smo dobar sastanak u Ministarstvu gospodarstva, da se riješi ovo pitanje obeštećenja, jer postoji ta određena rupa od 1. Mm-hmm, travnja to je onaj manjak do 1. listopada od 20 milijuna eura. Da, da, mm-hmm. Tako da tu je, znači uredba vrijedi do 1. listopada, ali se ne može u šest mjeseci u određenoj rupi podnositi zahtjevi za obeštećenje. Tako da je ministarstvo rekao da će predložiti vladi izmjenu te uredbe da se to riješi, i to isto tako očekujemo, tako da u tom smislu ne očekujem tu nikakve probleme. Dakle, to je onaj gubitak u prvom polugodištu ove godine Zagrebačkog holdinga, 21,02 milijuna eura. Da, zbog obeštećenja vezanog za tu uredbu. Okay. Tako dobro. Da tu očekujem da se to riješi, da toga nema, Plinara bi bila u plusu, i to naravno nikakve veze nema sa odlukom oko Međimurja Plina, koja je bila još u svibnju. Mi ovdje govorimo prvi šest. To je jako teško ljudima objasniti, inače je to teško, ali vama je teško, ne vole vas vaš mediji, a imate problem da vas ne vole čak ni oni koji bi vas trebali voliti, a to su vaši koalicijski partneri. Tako, to je jedna, tu sad mislite na zastupnika Petra. Da, naravno, mislim na SDP. To je jedna osebujna situacija. Ali dobro, nekad ima pravo. Imate, ba, zato što, mislim, ja nekad ima pravo, ima dobre informacije, jel? Neke. Često, znači 99% puta nema pravo. Dobro. Ali evo, vidljiv ali je. Ono što, mm-hmm. Pa da, mislim, ali evo, mislim, to je dosta zanimljiva situacija. Znači, kad imate nekoga kako tvrdi da je u koaliciji, ali nije glasao ni za jednu bitnu odluku. Ni za jednu bitnu odluku ove gradske vlasti. Jeste vi o tome pričali s Klisovićem ili ne znam, sa Kolarićem? Jesam, ali to je njihov problem. Znači, što kako bi rekao? Znači, on, jednostavno, zapravo se njega, mislim, evo, ne želim sad ići u nikakve ono, unutarnje odnose drugih stranaka, tako ni SDP-a, ali ono što je činjenica da meni na konferencijama za medije često kažu oporba je rekla ovo ono, ja pitam ko je iz oporbe, onda kažu zastupnik Petek. Ajmo kod Peteka. Tako on da on je percepcija u ja tom smislu. Ja velim da on ima često puta pravo, ovdje ima pravo, naime, nije pravo. On, pričamo o ovim polupodzemnim spremnicima. Dakle, dobro. On je najavio da će DEKOM poništiti odluku grada Zagreba o proizvođaču. Ne, nije to najavio. On je najavio. I prihvatiti žalbu zbog neobičnih uvjeta za natječaj iz natječajne dokumentacije. Naime, uvjeti u natječajnoj dokumentaciji bila čak i boja polupodzemnih spremnika, iako ih je 2/3 pod zemljom, i on smatra da se može sumnjati na direktno pogodovanje jednoj tvrtki, a on je odbio odluku, dakle, DEKOM je odbio odluku grada Zagreba o davanju posla toj tvrtki. Evo, vidi, to je sad klasična ta situacija. Evo, ja sam ga slušala danas na radiju. To je sad klasična situacija spinanja i nabadanja. Dobro, ajmo čuti. Zato što, znači, njegova je optužba da skratimo, je da zato što je grad Zagreb odredio kakve boje moraju biti polupodzemni spremnici, da je time zapravo pogodovao određeno, ne znam koje tvrtki. Ona koja je dobila, pa je onda DEKOM, znači, odbija. A s druge strane, najnormalnije, svi gradovi kažu, gledajte, zato što u čemu je problem ono, boja spremnika? Pa on kaže da su gore letvice ukrasne, pa da to nema veze. To, znači, još jedno. Zamislite da smo dobili ružičaste spremnike. I da smo ih tako i počeli ugrađivati. Duginim bojama, recimo, ja bi za to glasala. Po cijelom Zagrebu, šta bi onda se reklo? Zašto ste naručili ružičaste spremnike? Ili zašto niste odredili boju kojom se propisuje šta komunalni standard? Pa podzemni spremnici, zna se u kojoj su boji. Ono, antracita, nekoj sivoj, neutralnoj, kako ne bi upadili u oko, kako ne bi se isticali na javnim površinama i tako dalje. U tom smislu, i šta, da stvar bude bolja, nitko od firmi, postoji javno savjetovanje u javnoj nabavi. Znači, prvo idete sa specifikacijama, i onda firme koje su zainteresirane za javnu nabavu problematiziraju određene specifikacije. Dobro, nitko, bila je žalba, zato je ova odluka poništena. Nitko od njih nije problematizirao boju. Nitko. Okay. I šest firmi se javilo. Znači, pazite, bilo je šest ponuda. Šest firmi je zainteresirano, što znači da su svi mogli isporučiti u boji koju je tražila. I zato hoću reći. A zašto ste odabrali ovu koju je odbio DEKOM? Zato što su dali najpovoljniju ponudu. Ono što je sad DEKOM, zato kažem, nikad to što on govori nema veze sa istinom, nego nabada, nagađa, spekulira. Pa, to će građani reći, da li je uvjerljiv. Mislim da ono... Dobro, i sad šta dalje? On kaže da se još možete da se odlučiti na drugog proizvođača. Kako, znači, se ne, znači, bi gubilo 3 mjeseca za novi natječaj? Ono što je problematizirano je da u referencima se spominje firma koja ima drugačije ime, i sada firma koja je odabrana ili dala najpovoljniju ponudu mora specificirati zašto je tome tako. Uh-huh. Imaju rok određeni da to pojasne, ako pojasne, donijet ćemo odluku da je ta firma i ćemo
I donet ćemo, i završit ćemo postupak javne nabave. Ako ne objasne, onda će drugoplasirani dobiti posao. Okay. Znači, ponavljam, ima 6 firmi i boja veze nema s time. Dobro. Kao i uvijek, kada se takve glasine, ali kušte, to je to, mislim, neko ponovi 10 puta, da, 10 puta ponovi neku informaciju, to postane onda činjenica, ko to stigne sve demantirati. Gospodine Tomaševiću, vi biste morali jednostavnim rječnikom, jer meni je ovo sve užasno komplicirano, meni, pa dobro, ali običnim građanima. A valjda nam je jasno da ako 6 firmi se javilo, da nije problem trebalo bio u specifikacijama oko boje. Trebalo je tako reći. Ali imamo stotine, tisuća javnih nabava i konstantne dezinformacije i lažne optužbe. Ali morate se boriti protiv toga boljom komunikacijom, to vam je inače slaba dobro, točka. Ali znate, moj posao je voditi grad i ono rješavati probleme i ne mogu na apsolutno svaku dezinformaciju koja plasira svaki oporbeni zastupnik ja osobno demantirati. Ok. Ajmo na Srebrnjak isto na brzinu. Je li točno da je dječja bolnica Srebrnjak vratila 1 milijun eura nenamjenski potrošenog novca? Zašto? Pa za onaj projekt. Projekt još nije ništa vraćeno. I šta je s tim projektom? Nije ništa vraćeno i čekamo razjašnjenje od Ministarstva znanosti da li je odbijena faziranje projekta. Mm-hmm. Zato što je bilo jasno kad smo preuzeli upravljanje gradom da se taj projekt ne može završiti u roku. Jer je izgubljeno svo ono vrijeme za vrijeme prethodne vlasti. Sjećate se da se smjenjivalo ravnatelje i sve živo. Kojeg vi niste vratili, nažalost, to ne, on je vraćen na posao. Na posao, dobro, nije tako na poziciju. Ali nije bio on je dobio, bio uklonjen iz bolnice. Tako da, i da je bilo jasno da se ne može zapravo, koliko god drugi tvrdili drugačije, moja je financijska odgovornost prema građanima da smo mi nastavili taj projekt po tim uvjetima i ne završili ga u roku, a nije ga se moglo završiti u roku i to svi racionalni ljudi tvrde, mi bi morali iz gradskog proračuna platiti sav taj projekt. Ok, 100 milijuna, dakle milijuna eura niste morali vratiti zbog nenamjenskih, evo tako smo informaciju dobili. Ne, nije ništa vraćeno, zato što se čeka. A koliko bi trebali ako vam ovo ne prođe? Otprilike to su neki radovi koji su napravljeni, a međutim evo daću primjer da trenutno mi provodimo novi projekt koji smo mi započeli, cjelovite obnove dječje bolnice Brnjak, koji je vrijedan 15 milijuna eura. Uh-huh. Iz EU fonda. Iz EU fondova. Uglavnom iz EU fondova. Ok, dakle pare tako još nikako niste tako vratili. Tako da bolnica itekako se ajmo reći unapređuje i gradi se na Srebrnjaku. Dobro. Punom paru. Sad ću vas još nešto ružno pitati, onda ćemo pričati o dobrim vijestima. Možemo i o ružnim i o lijepim. Ima lijepih stvari, vidjela sam to jučer. Ali, dakle ovako, 3,5 godine nakon dolaska na vlast. Građani, evo, ovi građani, evo, čuli smo ih na placu Savica, ljudi su benevolentni, ali kažu sporo ide. Sve ono što ste obećali i dalje su najviše nezadovoljni načinom zbrinjavanja otpada, osobito zato jer se ne odvozi dovoljno često i grad je prljav, to je glavna primjedba. To nema veze sa opozicijom, nema veze sa političkim oponentima, to ima veze s građanima i općem dojmu. Jakuševac nije zatvoren, Resnik se nije počeo graditi. Što se tiče Jakuševca, to sam rekao više puta do 2027. I prije Odrona sam rekao da nećemo moći uspjeti to riješiti u ovom mandatu, nažalost. Tu sam izgubio, i to mi je jedna od najvećih greška. Trenutno ministrica zaštite okoliša koja propisuje gospodarenje otpadom je četvrta ministrica u mojih 3 godine mandata kao gradonačelnik. Znači, dok sam ja 3 godine gradonačelnik, ovo mi je sad četvrta ministrica. I tu sam se jer jednostavno to se ne može riješiti bez države. Vi morate biti usklađeni sa nacionalnim planom gospodarenja otpadom, ne možete dobiti studiju utjecaja na okoliš od koje odlučuje ministarstvo, ne možete dobiti lokacijsku dozvolu, ne možete dobiti novac iz EU fondova o kojem opet ide kroz ministarstvo ili kroz fond za zaštitu okoliša. Znači ništa od toga ne možete riješiti bez države. I onda svaki sastanak sa ministrima, druge informacije, evo sad će natječaj, evo bit će ovakvi uvjeti natječaj, pa na kraju budu drugačiji uvjeti natječaj. Primjerice sa sortirnicu, gdje su tražili da, samo je padalo EU financiranje sortirnice, da bi na kraju tražili da kao uvjet moramo dati sortirnicu koju ćemo platiti dvotrećinski gradskim novcem, iz gradskog proračuna, moramo dati na upravljanje privatnim poduzećima. Ja sam rekao ne može. I nisam se javio na taj natječaj. Pa onda za kompostanu gdje mora biti poduzeće koje je u javnom vlasništvu prijavitelj, ali koje mora postati barem godinu dana, pa grad Novska koji, eto, promijeni se vlast lokalna, pa onda odustanu i tako dalje. Znači, okay, tu je gdje smo sad? Puno vremena otišlo. Dobro. Dok nismo presjekli, mi ćemo to sami financirati. Sami ćemo financirati. U Resniku. Kao grad, u Resniku, odredili smo lokaciju,
A studiju odredili smo tehnologiju, studiju izvodljivosti je usvojila Skupština Grada Zagreba, usvojila je Skupština Zagrebačke županije. Imamo novac, imamo lokaciju, imamo tehnologiju. Imate javna nabava je završena, javna nabava za izrađivača projektne dokumentacije koji je izrađuje. I kao što sam rekao, imamo hodogram kojeg se držimo i do 28 godine će centar biti izgrađen. E, za to morate biti još malo izabrani na 4 godine. Samo da to kažem, nikada do sada u ovih dva desetljeća, više od dva desetljeća, koliko se obećalo da će se zatvoriti Jakuševac, nikada do sada nije se došlo do ove faze. Okay. Nikad se nije znala lokacija, nikad se nije znala točna tehnologija, nikad se nije bio odvojen novac. E, mi smo to napravili. Evo, gospodine Tomašoviću, morat ćete ponovno biti izabrani na sljedeće 4 godine da stignete završiti taj... Pa, ja vjerujem da hoću, znate zašto? Zato što apsolutno svaki oporbeni zastupnik, apsolutno svaki, kad ga pitate, svi su protiv lokacije Vresnika. I kad pitate koja je druga lokacija, ne znaju, niko da, ne zna. To smo prošli. Znači ja nemam vremena za takve politizacije. U ostalom, to je gradska skupština usvojila 2018. Dakle, o tome se više ne može raspravljati. Znači, ti isti ljudi koji su za to glasni 2018. Ono, recimo iz gradskog HDZ-a su sada protiv te lokacije. Ali znači, da ne trošimo previše vreme, to je jedna stvar. To je Jakuševac, to je Resnik. Ali na ovoj svakodnevnoj razini, grad je prljav. Nema dovoljno odvoza. Dobro, zašto? Kad pitate turiste, onda će reći da je to jedan najčešći gradova koji se posjetio. Pa tako da stvar percepcije je isto nešto čemu se da raspravljati, ali mi unaprijeđujemo i recimo vozni park, konkretno ako govorimo o čišćenju na javnim površinama, isto tako jako puno novih vozila dolazi. Evo sad je recimo, kad govorimo o odvozu otpada, preko 40 kamiona je došlo samo u zadnjih 6 mjeseci novih, potpuno novih. Znači cijeli, znači... A imate i ljude koji ih voze, znači, i mogu raditi? Imamo, znači preko 200 operativnih radnika neto više radi operativnih radnika u čistoći. Znači u sve one koji su možda otišli u mirovinu, novih dodatnih radnika je preko 200, kao što sam i obećao prošle godine. Znači imali ste situaciju da je holding bio potpuno na rubu bankrota kao i grad Zagreb. I to smo sve morali u vrlo kratkom roku financijski stabilizirati. Pet puta nam je, znači, grad Zagreb ima kreditni rating prvi puta u investicijskom rangu nakon 13 godina i nakon što su nas vratili u investicijski rang prije samo 6 mjeseci, sad smo nam digli za dvije razine investicijski rang i konačno možemo financirati one investicije koje trebamo investirati. Ali s druge strane, i kad kupujemo nove tramvaje, kad kupujete kamione, kad kupujete autobuse, treba vam vremena. Jer, okay, znači, da. Rok isporuke je uvijek minimalno godin dana. Za tramvaje okay. Rok isporuke je 2 godine, jer ih trebaju proizvesti. Tako da ne možete to preko noći riješiti. Ali sve, ajmo reći, se rješava. I što se tiče pozivnih spremnika, riješiti. I što se tiče polupozivnih spremnika, što se tiče zapošljavanja, što se tiče nove opreme, sve to... ide u morate smjeru sad jako da bude brzo djelovati sljedećih 6 mjeseci prije izbora da ljudi vide nekakve rezultate ovoga svega o čemu pa mi da vide, pričamo. Ono, znači, ako je 9. vrtić otvoren... To je sad ona lijepa vijest, o tome ćemo pričati. O lijepim stvarima se manje priča nego lošim, to vam je tako kad ste na vlasti. To je isto tako očekivano, yeah. To je meni sve jasno. Ajmo na ono na što je ludovao naš glavni urednik i tu nam se javio prošli tjedan. Lud od prometa, kolapsa u prometu, to je svakodnevica Zagrepčana. Naime, radovi koji su počeli ljetos nisu završeni, sjeverni dio grada skoro praktički blokiran. Opće je mišljenje da ste loše planirali, da ste odgovorni zbog sporosti izvođenja radova. Zašto je to koji tako? Koji radovi nisu završeni prek ljeta? Cijeli sjever. A koji je sve živo blokirano? Ja ne znam koje je završeno, znam da je završeno ono što je bilo u donjem gradu, ali gore na sjeveru na brdima nije. Završena je avenija Bolonje, završena je Zagrebačka avenija, završena je Večislav Holjac, završena je Ađina, završena je Ozetska, završeno je križanje Savske i Tratinske. Dobro, znači, a što ćemo s brđima? Znači, skoro svi radovi. Ok. Izuzev jedne ceste, a to je Mlinarska i Medvedgradska, za što je izvođač dobio kaznu prijavu. A je, da. Dobro. Znači, dobro. Znači, izuzev toga, apsolutno sve završeno ono prije ljeta u roku. Dobro. Prije kraja ljeta. Znači što se tiče, mislim, što vi se tiče, vidite, što pa, se znam tiče, da što ne se tiče često... Mihaljevca, što se tiče okay. Mihaljevca, pa govorimo o okretištu koje smo rekli da će trajati do kraja godine radovi. Znači u tom smislu, ali ne možete vi prek ljeta napraviti sve radove. Pa neki radovi traju godinu dana, neki traju dobro, pola godine. Dobro, onda ih prekinete, pa onda nastavite kad je opet ljeto, ne možete. Di to ima? Di to ima? Znači, kad počne škola. Znači, ljudi opravdano kažu da trebamo uložiti u ceste, jer se u ceste nije ulagalo zadnjih 20 godina. Opravdano kažu da treba obnoviti tramvajske pruge. Ali to ne možete napraviti. Opravdano kažu da treba uložiti u obnovu ispravljačkih stanica koje izbacuju iz napona i onda tramvaj ne mogu voziti. Ali to da radite, morate provoditi radove.
jako puno radova. Evo recimo podvožnjak, isto tako koji smo napravili na Ljubljanskoj aveniji. Je isto tako završen bio. Ali dobro, znači, svjesni ste kolapsa, pa ne moguće. Ilica, ja znam, Ilica. Ja znam da se vi puno ne vozite, ali ljudi ne, luduju, ja cijeli dan luduju. Kako mislite da se ne puno ne vozite? Pa stalno sam na nekoj drugoj lokaciji. Kako pa se ne bi vozio? Cijeli, do, okay, znači, pola voze vremena... Voze vas. Pola obaveza mi je svuda po gradu. Kako, pa dobro, vidite gužve. Pa kolaps je, vidim stalno gužve, je kolaps. Vidim gužve i postoji za to, glavni razlog za to, jest što se nije ulagalo dovoljno u javni prijevoz. U zadnjih ono, 10, minimalno 15 godina, znate kad je zadnji tramvaj kupljen, što je nepropisno, kršenje je stalno propisa što se tiče javnog prijevoza oko recimo žutih traka, što nije u nadležnosti, nažalost, gradske uprave da kažnjava te nego vozače, policija? Nego policije. Okay. I tu tražimo da nam tu ovlast policija, zapravo MUP preda, da to stvarno i kažnjavamo. I zbog toga, i za vrijeme korone, je jako puno ljudi otišlo iz javnog prijevoza u automobile, zbog COVID-a, zbog pandemije, i ta brojka se nije vratila nakon što je korona završila. I ono što mi vidimo od 2018. od 2022. godine, u samo te 4 godine, u Zagrebu je registrirano novi 42.000 vozila. Novih osobnih. Koje ove ceste ne mogu podnijeti, da. I sad mi radimo sve moguće cestovne projekte koje radimo. Od recimo obilaznice Kolakova, Kolakova, Branimirova, znači za istok grada. Od Med Potoki i adaptacija tamo Dubravica podvožnjaka na zapadu grada, plus mosta koji evo, se spominjao 30 godina, u GUP-u je ne znam, od 80. godina pa se nikad nije realizirao, koji idemo u realizaciju. Gotovo smo sve zemljište otkupili za Jarunski most na zapadu grada. Sve to što radimo će pomoć, plus automatizirano upravljanje prometa koje će bolju protočnost semafora napraviti za automobile, ali to neće biti dovoljno ako više ljudi ne koristi javni prijevoz koji mora postati bolji, a javni prijevoz je isto tako češći, loši tako dalje. Ako je spor, jer automobili se ubacuju svaki puta u koridor tramvaja i onda vam treba 20 minuta da prođete nekoliko tramvajskih stanica, to ne može biti. Dobro, na tom znači, javnom u tom smislu nema ni jedan grad, nema ni jedan grad koji ima situaciju da mu se povećava broj automobila. Mi to moramo preokrenuti, a možemo to preokrenuti jedno tako da investiramo u javni prijevoz. I zato dolazi 40 novih tramvaja i još ćemo kupiti 40 novih tramvaja. Znači, to vam je investicija, to vam je investicija od preko 200 milijuna eura. Znači, to je 1,5 centar za gospodarenje otpadom koji možete zatvoriti Jakuševac. Znači, okay, to su ogromne investicije koje radimo. Buseve smo 85 novih autobusa je kupljeno. Kupit ćemo sad 60 i rabljenih autobusa, zato što kad god zatvaramo tramvajske pruge, da bi ih obnovili, jer su u katastrofalnom stanju, moramo koristiti i onda i autobus. Curi nam vrijeme, moramo na brzinu još prije glazbenog broja. Tako da, ulažemo jako puno u javni prijevoz i u regulaciju tog javnog prijevoza i kako bi javni prijevoz bio pouzdaniji, brži, točniji i kako bi bio bolja alternativa automobilima, jer jedino tako se može preokrenuti trend koji trenutno imamo u Zagrebu. Jer nema tog grada u Europi koji može pratiti takvo povećanje broja automobila, jer kako, gdje ćete ceste te izgraditi? Dobro, ima još jedna stvar, kritiziraju vas zbog podilaženja crkvi, zbog zemljišta za Dinamov stadion, za koje je crkva dobila 10 lokacija za izgradnju crkava. Iako ste se svojedobno kao aktivist žestoko protivili, prihvatili ste izgradnju crkve na Savici? Pa kako to veze ima? Pa ima. Pa ja sam se protivio izgradnji crkve na Savici. Ne na Savici, nego u parku. Okay. Na Savici. Nova lokacija nije u parku. Nije u parku. I to je a to. A postoji obveza grada Zagreba, sporazum koji je potpisan 2007. čini mi se, gdje je zamijenio grad Zagreb zemljište sa crkvom i obvezao se da će ustupiti zemljište negdje u mjesnom odboru Trnjanska Savica, negdje, za izgradnju crkve. I mi taj sporazum, bez obzira, nema veze ovaj sporazum oko Maksimira, mi tu obvezu imamo od prije. I mi to kao grad Zagreb moramo ispuniti, ali ne na ne lokaciji okay, gdje sam prosvjedovao, a dobre, to je bio park. Tako da ta lokacija neće biti u parku, pa nego će biti na drugoj lokaciji. Odno mi je lakše. Pa mislim, ja to uopće ne mogu vjerovati da to je i dalje tema. Pa to sam 6 puta valjda pošnjao. Pa da, i dalje se vrti, naravno. A to je uvijek zanimljivo, koliko puta treba te dezinformacije stalno razjašnjavati. Treba ih non stop razjašnjavati, zato što su takve tako informacije da, tako da ne, nisam promijenio mišljenje, ne, nisam nemam dvostruke standarde, znači i tada sam govorio da nisam protiv izgradnje crkve, nego protiv izgradnje na toj lokaciji. A tada mi većina onda desnih medija nije vjerovala. A sada
kad to radimo, onda kažu kako to. Da. A s druge strane onda, evo, se pojavio dezinformacija da je to na istoj lokaciji. Ne, nije na istoj lokaciji. Okay. Ali kad smo kod Dinamovog stadionu, vjerujem da ste vidjeli neki dan u medijima, su se pojavile teze da su u javnu raspravu puštena dva projekta, od kojih jedan kao mamac mogućem investitoru omogućuje gradnju poslovnih prostora, hotela, ugostiteljski sadržaj, što čak uključuje rušenje bazena Svetice, a tvrdi se i da je natječaj za studiju izvodivosti prošao ispod radara. Mislim, kako može bilo koji natječaj proći ispod radara, ono, s obzirom da je javni natječaj, ono. Svi naši natječaji, ono, zato ba, jesu natječaji. Te naslove, pa sad diskomentirajte. Pa mislim, ono, evo, ne znam, stvarno, kome, ko normalan misli da bi ja bio za to da, da se ruši bazen Svetice. Evo, ja stvarno čudim se da to uopće neko može objaviti. Da bi to bilo u bilo kojoj verziji moguće kako bi se izgradio Maksimirski stadion. Čemu? Zašto? Znači, stane na to zemljište za koje je riješen, by the way, nakon 27 godina spor imovinskoj pravni i Zagreb je postao vlasnik bez ikakvih tereta tog zemljišta, koje je visoko vrijedno, koje je, ako ćemo s time da za zemljišta za izgradnju crkava u manjem broju su vlasništvo grada zemljišta. Uglavnom su državna ili privatna i to država mora rješavati. Čak i kad su vlasništvo grada Zagreba, država mora dati zamjensko zemljište za ono zemljište koje je u vlasništvu grada Zagreba. Tako da mi tu smo, ajmo, riješili svoj problem, međutim nismo davali zemljišta i imamo, sada smo potpuni vlasnici tog dosta bitnog i velikog zemljišta u širem centru grada. Na tom zemljištu stane i stadion novi, stane čak i atletski stadion, jer insistiram na atletskim sadržajima da ostanu na Sveticama. A što je s hotelom, shopping centrum? Naravno da tako ostaje dalje. Bazen, ide pomoćnih do 4 nogometna terena koji su nužni za takve velike profesionalne klubove kao što je Dinamo. I ono što stane tamo, i to sam više puta javno govorio, valjda pa preko 10 puta, ono što stane tamo je neki manji sadržaj od nekih možda hotel, nešto poslovnih prostora, nešto trgovačkih sadržaja i podzemna garaža od nekih 40.000 kvadrata bruto površine ukupno. Smo htjeli da vidimo kada bi ustupili prijatelj investitor, da li bi mu bilo isplativo da gradi stadion uz te sadržaje kojima bi mogao upraviti na 40 godina svojim novcem. Znači da izbjegnemo plaćanje javnog novca. Dobro, i ta studija izvodivosti, odnosno isplativosti, se završava. Znači, zato je napravljen sastanak sa Dinamom da se vidi kako je investicijsko održavanje, koliko su njihovi troškovi, kakvi bi mogli biti onda troškovi održavanja novog stadiona u budućnosti. I u tom smislu se isto tako kontaktira različite potencijalno zainteresirane tvrtke na, ajmo reći, ispitivanju tržišta, da li bi uopće postao interes za privatnu investiciju, a ako ne postoji interes za privatnu investiciju, onda će ta investicija morati biti javna. Evo, okay. I to je to. Dobro. Naravno da se Svetice bazen neće rušiti. Dobro, pa to je dobra vijest, evo, konačno se to razjasnilo. Mislim, to je fascinantno, ono, koliko suludih teza, dezinformacija ima. Pa, a evo, gospodine pa Tomašić, to vam je samo politika. Samo bi se time trebao baviti. Kad ste krenuli, di bi, to morali ste znati ja došao. A zamislite, di bi ja došao da se bavim samo time. Da na svaku takvu ono tezu idem trošiti vrijeme demantirati. I ono ići to objašnjavati. Ajmo mi ništa svirati. Počet ćemo časno reći drugi krug razgovora sa lijepim vijestima. ali Baby Lasagna ste poželjeli? Yes. Ja, sviđa vam se? Pa ono, mislim, kako bi rekao, ok smo si, i mislim da super je bila ta cijela priča njegova, mislim da je ono... I doček u Zagrebu. I doček u Zagrebu koji smo organizirali. A bio i premijer, koliko smo imali vremena? Mislim, 14 sati da organiziramo doček. A morali ste, imali ste malo nečisto savjest od onih propusta prije, pa ste morali. Ne, ma nije zbog toga, nego jednostavno, mislim, postala je šansa teško, i da, mislim, pobjedio u ostalom. Glasovima publike, pobjedio. Tako da je zaslužio taj doček. I tako da i dalje smo u kontaktu, bio sam i na koncertu kad je bio tu na Šalati. Tako da evo, može Baby Lasagna. Ok, Baby Lasagna. Puštamo Baby Lasagnu, za sve koji su se kasnije uključili, ja ću reći da je naš današnji gost, gradonačelnik grada Zagreba, Tomislav Tomašević. Na vrućem stolcu Radio Nacionala! Podmeće li vlada HDZ-a na čelu sa premijerom Plenkovićem nogu Zagrebačkoj gradskoj upravi kako bi dokazala da su nesposobni? To ne znamo. To je teško reći. Mi smo obični ljudi, ne?
A gledajte, to ne znam, ne bi tvrdila nešto za što nemam dokaza, ali uvijek je bilo tako da ko se bori za vlast na sve moguće načine podmeće konkurentima. Politički sam neutralna. Nemam pojma, no me interesa. Hoće li možemo osvojiti još jedan mandat na čelu Zagreba i tko bi ih mogao ugroziti? Pa mislim da trebaju imati još priliku i da trebaju osvojiti, a sad ko njim je konkurencija, to je teško reći. To se ne zna odmah, to se zna pred kraj. Do onda još to se može okrenuti 100 puta. Mislim da hoće. Mislim da hoće. Ne mislim da baš imaju konkurenciju. Evo, meni djeluju ok. Nešto se pokrenulo s mrtve točke, to definitivno kažem. Mladi su ljudi, ambiciozni su, a velim, za sve treba vremena. Nemam pojma, niti ih pratim da vam pravo kažem. Neće. A ko će ih ugroziti, ne znam. A mislim da neće osvojiti. Ako ovako nastave, ja neću ni izići na izbore. Tomašević je baš ono, ne znam, on nekako se ne snalazi u tom društvenom radu. Kaj bi Bandić kao Batman, 24 sata, 16 sati se na ulici, 24 ne mogu biti. Sa 2 pištolja i 2 puške hodao i gledao što ko radi po gradu. Na vrućem stolcu. S nama na vrućem stolcu i dalje je gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević. Meni je to drago. Evo i meni. Što? Kaže Plenković, meni je to drago. Aha. I meni je drago. A kad je već Plenković u igri, evo čuli smo, pa dosta su blagonakloni. Većinom ovi naši sugrađani sa Savice, ne baš svi. Možete ali, te promijeniti kvartu sljedeći put. Ali, oni očito mi ne zamjeraju da gradim crku na istom mjestu u parku. Ne, oni, evo, mislim da su oni informirani da nije u parku na istoj lokaciji. Dobro, ali pitanje je bilo podmeće li vlada HDZ-a na čelu s premijerom Plenkovićem nogu Zagrebačkoj gradskoj skupštini kako bi, bože, upravi, kako bi, upravi, kako bi dokazala da ste nesposobni. A ne, mislim ja to baš da je to na toj razini. Ono, nekad bude neki podmetanje sa nižih razina, ali sa ovih viših razina mislim da su tenzije, ali da nekako uvijek moramo naći zajednički jezik za neke velike teme. Jer velike teme uvijek su teme i vlade i grada. I ono, morate naći neko rješenje za interes građana bez obzira na političke razlike. Pa dobro, ali da tenzija ima, drago dokazati da ste nesposobni da se ne snalazite. Ali da tenzija ima. Evo, pa šta, premijer je neki dan rekao, pitali su ga za model plavih vrećica, kaže, mislim da je rekao da je taj model promašen, je li tako nešto? Da. Da nije uspio taj projekt. A evo, jučer ministrica prezentirala izvješće Ministarstva zaštite okoliša za cijelu Hrvatsku o odvajanju otpada i njen šef zavoda kaže da nije bilo tog modela, da nije bilo Zagreba koji je sa 14% poena povećao odvajanje otpada, nema šanse da bi Hrvatska povećala odvajanje otpada. Jer je Zagreb 1/4 Hrvatske. Sad je Zagreb na drugom mjestu, jel? Od velikih gradova, od ovih najvećih gradova, da. Znači, Osijek je najbolji. Mi smo pretekli Rijeku 23. godinu, odnosno 22. godinu zbog ovog modela, jer se povećalo odvajanje otpada za čak 50% u jednoj godini. To niko nema takav rast u godinu dana od svih gradova u Hrvatskoj većih od 15.000 stanovnika. Tako da, očito je taj model dao svoje ono efekte i postigao je taj cilj da se u kratkom roku poveća odvajanje voda. A vi znate onu tezu, a zašto da odvajamo kad će sve na kraju završiti na istoj hrpi? A vi kažete bi na to? Pa ne, naravno da ne ide na istu hrpu. Kako bi mogli ići na istu hrpu? Pa mislim, jasno je da ide privatnim uporabiteljima plastika, ide i papir, s time da papir i prodajemo, a što se tiče bio otpada, tu smo imali urušavanje na Jakuševcu, pa nam kompostana ne radi, tako da... A smrdilo ovog ljeta, jako? Ovog ljeta? Da. Ha, mislim, znači sad je tamo sanacija u tijeku, tako da se sanira taj odron i dalje čekamo da sud kaže šta je bio uzrok odrona, jer o tome ovisi onda i odšteta, jel? Međutim, sanacija je u tijeku, što se tiče odlagališta. Tako da, evo, u svakom slučaju kažem, ima tenzija, međutim, ali nema moramo aktivnog podmetanja noge, dobro, okay. Pa sa ove najviše razine rekao bih da ne, a sa niži razina sigurno da bude. Dobro. Inače, ono što se doživjelo kao podmetanje ne samo u gradu Zagrebu nego i svim velikim gradovima u kojima HDZ nije na vlasti, to je bilo ukidanje prireza, jel? Početkom 2024. godine. I naravno da vas kritiziraju, non stop vas kritiziraju, možete vi pričati što god hoćete, ali stalno vas kritiziraju da Zagreb ima najvišu stopu poreza od 23,6 do 35,4%,
I da zbog toga zakida svoje građane. Evo, Mislav Herman ne prestaje o tome pričati. Jel, pa je li bilo baš nužno uvesti najviše stope prvo? Kako bi znači, se nadoknatio onaj prirez? Ajmo ovako reći. Kada je zakonom bila definirana stopa prireza, u zadnjih 25 godina svih mogućih gradonačelnika i premijera koji su bili, Zagreb je uvijek imao najveću stopu prireza. Zakonom. Međutim, to je bila najveća moguća stopa prireza. HDZ je bio na vlasti sa Bandićem. Mislav Herman je bio predsjednik gradske skupštine. Zašto nije smanjio stopu prireza? Pa nije mogo tad. A o tome se radi. Znači, ali, to je, ali zakonom da. Je uvijek bila 18% jedino u Zagrebu. Ni jedan drugi grad. Dobro, u Hrvatskoj bi bilo možda nije recimo, mogo, ali koji populistički razlog? Da ste malo manje prirodno porast stavili. Koji je razlog toga da zakonom je definirano da uvijek Zagreb može imati veću stopu u odnosu prireza u odnosu na sve druge, a po novom može imati veću stopu poreza na dohodak u odnosu na sve druge. Koji je razlog za to? Zato što Zagreb ima 340 ustanova proračunskih korisnika koje subvencionira iz gradskog proračuna. Koje koriste ne samo građani Zagreba, nego građani cijele Hrvatske. Mi plaćamo pola troškova Hrvatskog narodnog kazališta. Hrvatski prirodoslovni muzej, evo sad koji će se otvoriti novi, je gradska ustanova. Zove se Hrvatski prirodoslovni muzej. Ali grad iz proračuna plaća 90% troškova, operativnih troškova, tekućih troškova tog muzeja. Znači plaća zaposlenih. Pa ne plaća se one od ulaznica od muzeja. Ulaznice od muzeja, ulaznice kazališta, ulaznice zoološkog vrta, to sam sve uglavnom ovisi od ustanove do ustanove, od 10, možda 20, 30 maksimalno posto prihoda. A ostatak se plaća iz gradskog proračuna. Tako da Zagreb ima 340 proračunskih korisnika, a cijela država ima 500. Malo manji, pa možda vas onda ne bi toliko kritizirali, šta znam, da baš ništa pa dobro, da najviše. Ali ajmo ovako još, od kad sam ja gradonačelnik, evo, zapravimo ovako, od 1.1. ove godine porezno opterećenje je manje nego što je bilo kad je Bandić bio gradonačelnik. Manje je, zato što je povećan osobni odbitak. Povećan je osobni odbitak. Sada sa ovim novom poreznom reformom bit će još manje, jer će još više biti povećan osobni odbitak, a smanjit će se i maksimalno koliko ta stopa može biti sa 23,6 za ovu nižu stopu na 23%. I bit će još niže porezno opterećenje. Znači, mi ćemo imati porezno opterećenje manje od prethodne vlasti, a u isto vrijeme imamo 7 puta više investicija. 7 puta nego 10-godišnji. To morate prosim. Svaki puta ponavljati iz početka, tako da kad ovi krenu pričati, da vi onda imate protuargument. Mediji su vas razvukli zbog podizanja plaća za poslanicima gradske uprave. Da, to je isto potpuno smiješna. Tvrde da se služite HDZ-ovim metodama. S jedne strane vas kritiziraju da niste skinuli ovaj porez dohotka, s druge strane dižete plaće. A ima još jedna stvar, moram ga spomenuti opet. Mislav Herman kaže kako ste škrti, odnosno kombinacija Superhika i Robina Huda, i kako ste mogli podići plaće i više obzirom na profit u proračunu od vrijednosti od 141 milijun eura. Ako Mislav Herman kritizira, onda očito sam napravio dobro. Dobro, jeste Superhik ili Robin Hood? Pa ne, smiješno je, zato što, mislim smiješno, nije smiješno, svako ima pravo na svoj politički stav i nije to meni ništa smiješno. Ja ću samo reći da grad Zagreb, od kad sam gradonačelnik, svake godine je povećao plaću. U gradskim vrtićima, u gradskim kulturnim ustanovama, gradskim vatrogascima, u gradskoj upravi, Zagrebačkom holdingu i ZET-u. Svake godine. Svake godine, jer je inflacija bila svake godine. I naši radnici, mi moramo pratiti inflaciju. I sada ove godine, znači, pričamo o koeficijentima, ne za rukovodeće službenike, ne za pročelnike, ne za zamjenike pročelnika, ne za pomoćnike. Nego za operativu. Nego za operativu. Dižemo koeficijente minimalno, tako da će bruto plaća narast prosječno 50 eura, znači neto puno manje. I na to će biti, efekt toga je 2 miliona eura, a naš proračun je 2 milijarde pa i 700 milijuna eura. Pa da, zato vam Herman kaže da ste škrti. Mogli ste više dići. Pa dobro, znači, s jedne strane nas razvlače neki da. Mediji i kažu da je to populistički potez, ne znam, pred izbore, a da. S druge strane oporba kaže da smo trebali dati da. Više. Pa, mislim. Kaže da imate 141 milijuna eura nije, viška u proračunu. Možda onda nije niti jedno, niti drugo, nego jednostavno da pratimo zapravo situaciju da je vlada povećala drastično plaće u javnom sektoru pred izbore i da bi mi zadržali kvalitetne neke kadrove koje imamo u gradskoj upravi, moramo bar malo to pratiti. Jer inače će nam ljudi otići. Mislim, mi se svi borimo za radnike. Vlada je sama radnika, sebi povećala radnika, 80% plaće radnika nakon izbora. Mislim, radnika, da. Kao što znate, nema nigdje. Da. Pogledajte u Rijeci, pogledajte u Splitu kako se muči sa javnim prijevozom.
Nama isto fali oko 200 vozača, samo što ih mi imamo preko 2000, pa to lakše ono podnesemo. Ali fali nam 200 vozača Zeta. Cijelo vrijeme je natječaj otvoren, svake godine povećamo plaću. Svake godine. I sve jedno se mučimo. A u građevinskoj operativi, evo, mi imamo, znači to je sad najveći problem. Mi smo stabilizirali financije. Ponovit ću još jedan. Recimo, prošle godine Zagreb je povukao iz EU fondova 150 milijuna eura. To vam je 5 puta više nego ikad u povijesti Zagreba. Rekordna je bila 2019. kad se Rotor gradio i tada je povučeno 30 milijuna eura iz EU fonda. Mi smo povukli 5 puta više od te rekordne godine. I zato nam je povećan kreditni rejting. Zato imamo novce da investiramo, zato ćemo otvoriti sad 9. vrtić. I do kraja godine još 3 ili 4. Zato škola imamo... Znači, 17 škola potpuno novih, obnovljenih ili novo izgrađenih škola. A sad škola. I prirodoslovni muzej. Ali to su ove lijepe, dobre HPM vijesti, je da. Jedna trećina financirana iz gradskog proračuna, 2/3 iz EU fondova. Znači, tako da, a zato su te kapitalne investicije ogromne. Zato imate najviše, pa gledajte, prekljeta, ovo ljeto nikad nije bilo više radova u gradu Zagrebu nego ovo ljeto. Da, znam, udovali smo. Znači, bilo je od zamjene plinskih cijevi do zamjene vodovodnih cijevi do zamjene do obnove tramvajskih pruga. Kosu, vikali, ali mi smo podinvestiran grad. Mi smo podinvestiran grad. Naravno da koristimo ljeto, da većinu radova odradimo u ljeto, ali toliko imamo potrebno da ne možemo raditi samo ljeto. Ali ajmo se vratiti na ovaj 141, ali to je istina. 141 milijuna eura koje ste dobili zahvaljujući ovom drugačijem, dakle, obračunu porezom na dohodak. Znači, nama rastu porezni prihodi, ali u isto vrijeme nam rastu i rashodi. Zato što moramo povećavati plaće radnika u čistoći, radnika u ZET-u da bi uopće mogli održavati usluge. Moramo povećavati plaće odgojitelja u dječjim vrtićima. Isto tako rastu, nažalost, cijene građevinskih radova. Jako rastu cijene građevinskih radova jer fali radnika i u građevinskom sektoru. I bore vam se za iste građevinske tvrtke ko će raditi radove grad, država, privatni investitori, znači građani isto kad obnavljaju nakon potresa i dalje, isto tako traže građevinske tvrtke. I onda vam cijene građevinske radova dosta rastu. I u tom smislu, da, rastu nam porezni prihodi, ali nam bome rastu i isto tako i troškovi. A ono što je naša bila, kad smo rekli da ćemo zadržati tu stopu maksimalno koju nam zakon dozvoljava, a opet u konačnici je to manje porezno opterećenje zbog osnovnog odbitka koji se povećao, naša maksima je bila da porezni dohodak plaća samo pola građana u ovom gradu, samo pola, koji imaju veće plaće. Da. Znači, oni iznad medijalne plaće. Ova druga polovica ne plaća uopće porezni dohodak. A mi želimo da svakome možemo osigurati i dalje da mu ne raste cijena javnog prijevoza, što jedino u Zagrebu nije raslo ni cijena javnog prijevoza, ni cijena dječjih vrtića, ni cijena vode, ni cijena otpada, ni cijena domova za starije. Sve županije su digle nekoliko puta, Zagreb nije. Ništa od toga nije raslo zato što povećavamo subvencije unatoč inflacije. Rastu im troškovi svih tih ustanova i poduzeća, a troškovi rada i drugi troškovi, ali ne raste cijena za građane. Jer to, rekli smo da je to socijalno pravedno. I budući da porezni dohodak plaćaju oni sa većom polovicom plaća, cijena je ovih javnih komunalnih usluga jednaka za sve i smatram da bi dalje je trebali subvencionirati. I onda smo ne samo ostavili istu cijenu, nego podsjetit ću, za sve starije od 65 godina smo uveli besplatni javni prijevoz. Znači, ne da smo ostavili istu cijenu, nego smo zapravo smanjen cijenu, odnosno u potpuno plaćenu stroću na neku uslugu. Još uvijek građana nije zadovoljno, ali to nećemo o tome, jer ste rekli što sve nabavljate razinom javnog gradskog prevoza. Pa mislim, sav taj novac, nama neće ništa novca ostati. Sav taj novac će ići u investicije, u poboljšanje, ajmo reći, ustanova i u kvalitete javne i komunalne usluge za građane. Okay. Pa ništa toga novca neće ostati. Ajmo na ono s čim ste počeli ovu jesen, zaratili ste s građanima oko povlaštenih parkirnih mjesta. Budući da ste ih početkom rujna ukinuli i poslali u reviziju, prema procjeni grada bilo je oko 5000 više povlaštenih parkirnih karata nego mjesta. Ono što je meni bilo zanimljivo, da gradski HDZ 20 godina nije plaćao za svoja 4 parkirna mjesta, NK Zagreb u Veslačkoj 100 rezerviranih mjesta. A nije samo mjesta. HDZ, ima i druge stranke. Jer ste to raščistili s njima? Znači, i neke druge stranke, HSS, mislim da čak možda i Most, ali to je problem prije svega gradske uprave koja 20 godina im nije slala račune. Ali ne možete se više na njih izvlačiti. To vam je ne, izvlačiti na Rahmetli Bandića. Samo da završim. Dobro. Znači, hoću reći da nemamo pravnu osnovu da ih tužim. Jer rješenja koje su izdana od strane prethodne gradske uprave, ne od moje, su uključivala da ne plaćaju ništa. Iako po odluci
na koje se ta rješenja pozivala su trebali im naplaćivati. Mm-hmm. I 20 godina i sad će plaćati. I zato smo ta rješenja sva sa odlukom gradske skupštine stali izvan snage. I sada imamo novi režim i sada niko ne može imati besplatno rezervirano parkirno mjesto. Nitko. Dobro, i sad će HDZ plaćati u Gundulićevoj. Ili će ostati bez tih mjesta. Zato je mislen Herman Ljubić. Znači, a što se tiče Veslačka, da, tamo je bio NK Zagreb koji je... 100 mjesta. 100 mjesta koje nisu plaćeni 1 euro, to smo vratili, imali smo onda u Novakovista onih 17 mjesta. A zašto ste to tek nakon 3 godine shvatili da se to događa? Zato što smo radili reviziju, znači zato što ne postoji ni takva rješenja. Za dobar dio slučajeva više ne možete ni naći dokumentaciju. To su 20 godina stari slučaj. I onda igrom slučaja možda nekima i namjerno i dokumentacija nestane. I morate napraviti reviziju fizički u prostoru da vidite zapravo koja je situacija. Kad smo to napravili, morali smo donijeti skupštinsku odluku koju smo donijeli u svibnju da uopće u jednom prijelaznom razdoblju ukinemo sva rješenja jer ni sami nismo sigurni koliko takvih rješenja izdano od strane prethodne vlasti. I sada fizički uklanjamo, oslobađamo ta mjesta korak po korak, znači od lokacije do lokacije. Inače, vi svjesni ste ovih također optužbi da zapravo nastavljate Bandićeve projekte. Jedan od njih je srednjoškolsko igralište, odnosno podzemna garaža. Što bi to bio? Koji ste najavili? Ha, da, to se tako doživljavalo. To se jako dugo najavljivalo. Pa ne, pa to je lokacija koja, baš zato, najavljivalo se više od 20 godina. Nikom nije bila sporna, nije ni meni bila sporna kad sam bio u zelenoj akciji, svi su govorili tamo je zeleni val sa obje strane, sjeverne i južne, tamo je dječja bolnica i apsolutno je primjereno da tamo bude podzemna garaža. Međutim, ono to što je lokacijska dozvola izdana nikad se nije realizirala. Zašto? A sad ću vam reći zašto. To nije ni isti projekt, zato što je tada ideja bila da bude 5 etaža, da dvije budu komercijalne za jednu domaću tvrtku, za trgovački centar i onda se stvar zakomplicirala i nikad se to nije realiziralo. Mi radimo samo podzemnu garažu na tri etaže, idemo dalje sa cijelim postupkom, holding će to investirati, studije izvodljivosti napravljene da je to komercijalna investicija, to se neće platiti iz proračuna. To je ono, investicija Zagrebačkog holdinga na koji će se uzeti kredit koji će se otplatiti komercijalno, bez ikakvog sudjelovanja gradskog proračuna. Kad ima šanse krenuti? Projektiranje je sada u tijeku, tako da sljedeće godine očekujem da počne raditi. U proljeće ćete... prije lokalnih izbora zabiti lopatu. A gledajte, imamo bazen Španskog radova, imamo u tijeku obnovu doma sporta, sve se to obećalo više od 20 godina. Mm-hmm. Sad vi kažete, to je ono Bandićev projekt, pa što ga nije realizirao više od 20 godina? Pa dobro, to je ili recimo u Sredskom kraljicu... Jarunski most. Jarunski most je od 80-ih u GUP-u. To je 7 gradonačelnika moglo izgraditi, pa nisu. Da vi hoćete? Pa hoćemo, da. Sa parama iz Europske investicijske banke ili... Pa nešto možemo koristiti kredite razvojnih banaka koje do sada nisu ni htjela raditi za grad. Nisu ni htjela raditi za grad. Zbog reputacije koju grad Zagreb imao. A sada nema tih razvojnih banaka s kojima mi ne surađujemo. Znači od Europske banke za obnovu i razvoj, Europske investicijske banke, Svjetske banke, znači apsolutno sa svima na različitim projektima surađujemo. Ponovno, vjerujem da ste svjesni kritike da mašate kapitalnim projektima dok neke stvari kao što su ove najjednostavnije, a to je uređenje prometa ili otpada, uređenje prometa su stotine miliona eura investicija, to nije nimalo ono jednostavna stvar. Znači, ako govorimo o tramvajima, znači naše investicije u tramvaj već sada, samo za ovih 80 tramvaja su vam vrijednosti 3 sljemenske žičare. A znate koliko je ona preplaćena? Da, znam. To nije mala investicija. I znam i kome. I zato je besplatna za građane, što je odlično. A gledajte, besplatna je za građane zato što je građani onako financiraju 90% njenih troškova, jer je kredit dignut od strane prethodne vlasti na nju. I onda po meni je bolje da se građani voze i da ih se koristi kad i onako 90% plaćaju. A s druge strane da imamo manje automobila na Sljemenu, to jest na Medvednici koji je park prirode. Znači svaku od tih stvari postoji rezon. Ništa tu nije, ne znam, bez ikakve razloga. Recimo, pražnje septičkih jama smo uveli kao besplatnu uslugu subvencioniranu iz gradskog proračuna zato što ti ljudi dalje nemaju javnu kanalizaciju. Pa to je dvostruka nepravda. Ako već nemaju još uvijek javnu kanalizaciju, a na tome radimo kroz projekt Zagreb, onda je suludo da plaćaju skuplju uslugu za pražnje septičkih jama nego oni koji imaju javnu kanalizaciju. Oni su dvostruko u nekakvoj nepravdi. A s treće strane, nažalost, onda ljudi, dio sadržaja iz tih septičkih jama se propušta u okoliš. Onda imamo probleme grozno sa okolišem. Imamo tako da minute. Svako od tih stvari ima nekoliko razloga zašto je postala financirana iz gradskog proračuna, odnosno besplatna. Okay.
Tri minuta imamo. Pitanje je što je to participativno budžetiranje koje će se provoditi u četvrtima Peščanica, Žitnjak, Trnje, Trešnjevka, Jug i Podsused, Vrapče. Ljudima baš to nije jasno, to ste prezentirali. Pa da, ljudi se mogu prijaviti preko sustava e-građani i mogu predložiti zapravo projekte koje bi htjeli da se u njihovim gradskim četvrtima financiraju. Projekte komunalnih aktivnosti, zapravo iz plana komunalnih aktivnosti. Ne znam, to je ukupno po četvrti nekakvih stotinu tisuća eura budžet, tako da ovo je neka prva faza. Uglavnom to jesu negdje uglavnom 5% nekakvih planova komunalnih aktivnosti. I građani ne samo da predlažu što žele da se financira, nego će i glasati. Mm-hmm. I građani će odlučiti što će na kraju biti financirano od tih prijedloga koji su sami predložili. Dobro, dakle već aktivno građana se očekuje. To rade putem e-građana. Pa to smo isto najavili, mm-hmm, da ćemo građane uključiti u donošenje odluka. I ovo je jedan od tih primjera. Ima i drugih primjera od školskih odbora gdje smo imali natječaj za građane koji nijedan grad to nije proveo u Hrvatskoj, gdje su građani se javili na natječaj i ušli u školske odbore da odlučuju, ajmo reći, o upravljanju školama u njihovim kvartovima. Ok. Rekla sam, dobre vijesti obično dođu na kraju. I nema vremena za njih. I nikad ne odjeknu. I nikako nema dovoljno vremena za njih. Ali 8 novih vrtića. Baš sam s nekim sad komentirala 9, kak prošle godina nije bilo dovoljno mjesta u vrtićima i onda su svi se stali na zadnje noge i vikali. Sad ima 8 novih vrtića. Koliko sam ja čula, nema neupisane djece. Ali to točno? Znači imamo 200 slobodnih mjesta u gradu Zagrebu, u gradskim vrtićima i ponavljam da smo povećali drastično subvencioniranje i za privatne vrtiće. Privatne, koji su povisili cijene. Koji su unatoč tome neki povećali cijene, ali činjenica je da i dalje, iako imamo oko 200 slobodnih mjesta, da ima nekih lokacija u gradu gdje mi želimo da djeca koja žele ići u gradski vrtić, a ne u privatni vrtić, da imaju mjesto u svom kvartu. Tako da zato i dalje gradimo nove dodatne dječje vrtiće, jer želimo da to, ono, moguće da imamo neke slobodna mjesta, ali da je to dalje od lokacije gdje djeca žive. I zato, dakle ide 9 vrtić. I zato imamo slobodnih mjesta, ali i dalje nismo tamo gdje bi htjeli skroz biti. A to je, i zato radimo još 10 novih vrtića. Ok, ali ste oduzeli umirovljenicima njihove prostorije? Gdje? U Novom Zagrebu. Evo, ja slušam od umirovljenika. Direktno, znači, nema veze sa strankama, slušam od umirovljenika koji, znači, kojima samo na, je dato na samo korištenje na par, samo na par samo sati. Samo na par lokacija. Da. Šta smo... Da, na par sati mogu tjedno koristiti. A dok to vezimo sa dječjim vrtićima? Onda. Pa ima, zato što su neke useljeni dječji vrtići. Ne, to ste pomiješali. O, jesam. Jeste. Dobro. Znači, šta su umirovljenici? Znači ovako, imamo samo na nekoliko lokacija gdje su mjesni odbori imali svoje prostore, a to je... Znači od 220 takvih vjerojatno lokacija, samo na par lokacija smo prenamijenili zgradu mjesnog odbora u dječji vrtić, jer jednostavno nije bilo zemljišta nigdje u kvartu gdje bi mogli graditi novi vrtić, ali smo onda uvijek tražili nekakve zamjenske prostore za takve aktivnosti, a ovo što ste rekli neki dio korisnika misli da će manje moći koristiti prostore mjesnog odbora za svoje aktivnosti, tu smo samo htjeli malo, ajmo reći, da bude pravednija raspodjela tih termina. Međutim, kako bih rekao, idemo tu korak po korak. Nećemo ništa preko koljena raditi. Pa umirovljenici su glasačka mašina, pa ne možete po njima tako. Pa ne, tako, ali imate više udruga umirovljenika. Sad je pitanje, ima, bilo bi okej da korištenje mjesnog odbora nema samo jedna, jel tako, udruga umirovljenika, nego da ih ima više, da imate nekakav natječaj, da imate neke kriterije. Znači, pa dobro, to je ono... ne znam, Matica umirovljenika grada Zagreba, jel? Oni imaju svoje prostorije, ali po ovim lokalnim odborima baš i ne. U svakom slučaju, znači, i dalje će bez brige sve organizacije koje su do sada imale svoje sadržaje aktivnosti u prostorima mjesnih odbora isto tako to imati. Ok. Dobra vijest je i Prirodoslovni muzej kojeg smo vidjeli da, učin na televiziji. Došli ste pogledati, u ponedjeljak se otvara. Da, u ponedjeljak je svečano otvaranje, bit će predstavnici vlade i grada. To ste spasili taj projekt, evo tu vas moram pohvaliti, jel da? Odmah na početku mandata. To je bila teška odluka, zato što je evo ta... To je već tad krenulo, to divljenje cijena u građevinskom sektoru i imali smo jednu zapravo samo ponudu ili dvije, ne mogu se sad sjetiti, ali imali smo, čini mi se, dvije ponude na javnoj nabavi, ali najjeftinija je bila dvostruko veća od procijenjene vrijednosti. I morali ste donijeti odluku? I morali smo donijeti odluku da li ćemo ipak je prihvatiti i povećati udio financiranja iz gradskog proračuna, a s druge strane, da nismo sigurni da li ćemo uspjeti završiti projekt koji je vrlo kompleksan, jer se radi se zapravo o Palači Amadeo, gradskom bedemu. Ako tamo nešto arheološki nađete, zakomplicira vam se gradilište i tako dalje.
I ako ne završimo projekt do kraja, onda ćemo sve, cijeli projekt morati financirati iz gradskog novca, radi se o 30 milijuna eura. Ali ovdje je bilo, za razliku od Srebrenjaka, gdje to nikako nije ni teoretski bilo moguće, ovo je bilo teoretski moguće i evo, vjerovali smo da će se od strane ravnateljice i svih drugih aktera ipak taj projekt završiti u roku. I završen u roku. Mi smo povećali naš udio na oko 10 milijuna eura, a još 20 milijuna eura je povučeno iz EU fondova. Sve je završeno u roku i sada sljedeći tjedan će onaj tamo, ne ovaj vikend, nego onaj tamo vikend, će građani prvi puta moći ući u Hrvatski prirodoslovni muzej i taj vikend će im biti 12. i 13. listopada besplatan. I to nije će biti... Ajkula ili na stropu? Je, znam da je bio problem. Je model je na stropu, ali evo, vjerujte mi, evo, baš sam gledao jučer malo postav, vjerujte mi, ja mislim da će građani biti doista zadovoljni. Super. Jer stvarno mislim da je svjetski postav napravljen, da je to u rangu najboljih ono prirodoslovnih muzeja u ono američkim i ono europskim gradovima. Super. Ko će vas ugroziti na izborima? Mislim, ima dosta do izbora, ali to smo pitali, ko vas može ugroziti? A ja vjerujem nitko. Jer se bojite nekog? Ne bojim se nikoga. Ne? SDP-a? Ne bojim se nikoga. Jednostavno i dalje, znači ono što me uvijek nekako iznenadi kad ljudi kažu, a otkud ovo? Onda mi kažem, pa to je u programu. Pa evo recimo i blokovsko parkiranje je u programu. Znači, mi se držimo svog programa. Može se dogoditi kao recimo za Centar za gospodarenje otpadom da neke stvari idu sporije nego što smo rekli. Ali svaku stvar iz svog programa mi radimo da realiziramo. Apsolutno svaku. Ok, imat ćete ostre protivnike među svojim koalicijskim partnerima, to vam je jasno. Mnogi su od njih najavili kandidaturu, između ostalog i Renato Petek za gradonačelnika grada Zagreba. Dobro, ali ja se ne miješam u te stvari. Kog će oni odabrati, jel? Nikad se ne miješam u unutarnje stvari drugih stranaka, tako da to ne želim ni komentirati unutar stranačke izbore u SDP-u, to je njihova stvar. A ovo što se tiče zastupnika Petka, to sam sam komentirao zbog ovih stalnih optužbi koje su neosnovane. Da, ali imaćete i protukandidati iz HDZ-a, vjerujem da Mislav Herman i dalje pikira na tu funkciju gradonačelnika. To je opet odluka HDZ-a, niti u to se ne miješam. To nek svako odluči. Vidim da se i ova nova, kako se sad, Bandić Milan se više ne zove Bandić Milan, nego se zove... Bolje možemo. Bolje možemo. A to je fakat, evo mislim, meni je najbolje, moram reći da mi je najsmiješnije kada dolaze optužbe, evo, recimo oko plinara ili oko holdinga. Ono, mislim, holding je dosta bio na rubu bankrota, oni nisu mogli platiti svoju obveznicu, a grad nije mogao platiti svoje plaće. Grad za svoje zaposlenike samo 2 tjedna nakon što sam postao gradonačelnik. To je bila situacija. 6 mjeseci smo kasnili vrtićima svojim za plaćanje hrane. Evo, to je bila situacija. Dobra. I sada me optužuju, kaže, za loše financijsko upravljanje iz stranke Bolje možemo ili udruge koja je završila u stečaju. Znači, oni ne mogu upravljati strankom. A i grad su dole na rub bankrota, mi smo ga operali financijski u 2 godine. Da, čekajte, sad će te kritike s njihove strane doći kad su se osnovali, Bolje možemo, to je odlično ime. Pa to je, mislim, ko daje ime stranci tako da se referira na drugu stranku? Što nije to malo ono... Pa referira se na Bandić Milana, fiksirano na nas. Ono. Pa dobro, ali onda Bolje možemo, kako to zvuči? Ono? Pa je li to vama normalno? Pa ja nikad ne bi napravio stranku koja se zove, ne znam, Bolje možemo od SDP-a ili Bolje možemo od HDZ-a. Pa valjda imate ono ime stranke koje se ono komunicira vaš program, a ne da komunicirate ono što mislite o drugima. Dobro, gospodine Gradonačelniče. A zapravo kad razmislim, možda su mislili da Bolje mogu nego što su zadnji puta upravljali gradom kako kaže u optužnici USKOK-a, gradom se upravljalo ko kriminalnom organizacijom. Pa možda misle na to. Da bolje mogu nego što su zadnji put upravljali grada. To će oni odlično objasniti sami. Ok, ali ja vjerujem da građani im neće da tu priliku. Evo, gešenkali smo vam sad dosta minuta, samo zato što ste rijetko kod nas, gospodine gradonačelniče. Hvala vam na tom poklonu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja vam želim svako dobro, želim da uspješno nastavite provoditi ove projekte koje ste zacrtali na dobro bit građana, svih građanki i građana grada Zagreba. I o vašoj kandidatkinji predsjedničkoj nismo razgovarali, ali bit će ona u ovom studiju, sama će za sebe sve reći. Hvala vama na pozivu, lijep pozdrav svi slušateljima i slušateljicama. Hvala vama. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej. Mah. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ćao. Kisi. Doviđenja. Evo, ja ću na kraju reći da je naš gradonačelnik malo prehlađen, to su me zamolili da kažem zato što je malo se čulo to u glasu, ali to nas nimalo nije smetalo. Ankete po Savici je snimao Adrian Roko Kunčić, tehnicirao je naš nepobjedivi Kreš Hercigonja, u neredilo vodila Snika Vrabec-Mojzeć. Doviđenja, out, ne zanimate nas. Novi čovjek, nova Hrvatska, zdrav pogled.
Vozi, vozi, vozra, zdravo, zdravo ljudi, dosta je bilo. Slušali ste Na vrućem stolcu Radio Nacionala. Ćao, ćao bao.